Nogometni klub Bedem već godinama je rezultatski stabilan kolektiv, ali uz zavidna sportska postignuća i vankovački ponos paralelno je razvijao i klubsku infrastrukturu. Završna faza dotjerivanja legendarnog Graca napokon je zgotovljena, a obuhvatila je izgradnju četiriju novih slačionica, prostorije za suce, društvene prostorije, teretane, sve ukusno i novo namješteno. Preponosan sam danas, evo, sa jučerašnjim danom završene su svi radovi na rekonstrukciji stadiona, odnosno na otvaranju novog dijela. Tako da je na ponos nama, klubu i čitavoj općini Ivankovo. Općina Ivankovo već godinama značajno potpomaže rad nogometnog kluba Bedem, izuzetno aktivne, ambiciozne i poduzetne udruge građana. Općina je čvrsto podržala i ovaj projekt, a riječ je o investiciji koja se piše s mnogo nula. U zadnje 4,5-5 godina uloženo je tom sinergijom preko 2 milijuna kuna u nadgradnju Bedema. I još toliko u onaj hladni pogon što se tiče, kažem, organizacije Bedema. Bedem je naš ponos, Bedem je naša tradicija, kultura u športu. Tu je 150 polaznika svih kategorija djece. Dosta sredstava, ali i dosta entuzijazma i volonterizma uloženo je kako bi sportski objekt na Gracu, kojeg je svečano otvorio vukovarsko-srijemski župan Božo Galić, izgledao onako kako danas izgleda, doista reprezentativno. Jako dobra uprava kluba, predsjednik i ekipa, jako dobra suradnja sa općinom i kada se to hoće raditi i ova teška vremena se može napraviti, prekrasno dobro za sport, za djecu. I lijepo vidjeti toliki broj djeca ovdje koji trenira, koji igra. Sve pohvale upore kluba i općini. Nakon svečanog otvaranja na travnjaku, ne igrališta, nego sad već stadiona Grac, upriličan je i nogometni susret revijalnog predznaka između selekcija općine Ivankovo i Vukovarsko-srijemske županije. Rezultat je bio u drugom planu, no ipak podvlačimo pobjedu općinara 3-1.